Pozdrav svima. Nastavljamo sa probnom maturom 2024, dakle matematika A razina, zadaci kratkog odgovora. Ovdje više nemamo ponuđene odgovore, ali zato su zadaci nešto lakše kategorije, uglavnom. Prvo imamo jedan sustav nejednadžbi, dosta jednostavan. 3x minus 2 veće ili jednako minus 8. Znači ovdje ćemo 3x ostaviti na lijevoj strani veće ili jednako od 2 minus 8. Ovo je minus 6, pa kad podijelimo sa 3, dobit ćemo da je x veći ili jednak od minus 2. Minus 6 podijeljeno sa 3 je minus 2. Druga nejednadžba, tu se moramo prvo riješiti zagrade. 2x minus 2 je manje od 3. 2x je manje od 3 plus 2 ili 5. I kad podijelimo sa 2, dobit ćemo da je x manji od 5 polovina. Zapisano u obliku intervala. Ovo će izgledati ovako. Evo idemo prvo na brojevnom pravcu prikazati. Znači, ako imamo ovdje točku minus 2 i ovdje 5 polovina, onda je to ovaj dio između minus 2 i 5 polovina, jer x mora biti veći ili jednak od minus 2. Znači, tu ide uglata zagrada, ovdje ide obična zagrada, manje od 5 polovina. Znači, x je element minus 2,5 polovina. Šesti zadatak, racionalizacija nazivnika ovog razlomka. 1 minus x brojnik prepisujemo, 1 minus korijen iz x. Kod racionalizacije množimo uvijek sa izrazom koji je u nazivniku, ali sa suprotnim ovim predznakom, dakle 1 plus korijen iz x. Tako da će to biti 1 minus x pomnoženo sa 1 plus korijen iz x. Ovdje nećemo množiti svaki sa svakim, vidjet ćemo ubrzo zašto, jer smo u nazivniku namjestili razliku kvadrata. Znači, to je 1 na kvadrat minus korijen iz x na kvadrat, a ovo je zapravo 1 minus x. Tako da se taj član krati sa ovom tu zagradom i rješenje je 1 plus korijen iz x. 27. zadatak. U kvadratiće na skici moramo upisati duljine dužina CE i DE. Ako su pravci BC i DE paralelni i ako su zadane sljedeće udaljenosti. Dakle, postavit ćemo kao prvo preko omjera sličnih trokuta, odnosno pripadajućih stranica za pronaći ED. ED ćemo recimo označiti sa x, dakle x kroz 8, dakle omjer ove stranice ED i ove donje stranice u malom trokutu ADE mora biti jednak omjeru 9 pripadajuće stranice u odnosu na x i ove cijele stranice AB, dakle 8 plus 4 je 12. Kad pomnožimo unakrsno dobit ćemo 12x jednako 72 i podijeljeno sa 12 x će biti jednak naravno 6. Ako ovaj tu odsječak označimo sa y, isto ćemo napraviti i za njega. Dakle, sad ćemo samo krenuti sa 10 prema 8. Znači, omjer ove tu stranice AE i AD mora biti jednak omjeru AC prema AB. AC je pri tome 10 plus y.
kroz a AB je 8 plus 4, opet 12. I nakon što opet napravimo unakrsno množenje, dobit ćemo 80 plus 8y jednako je 120. 8y je jednako 120 minus 80 je 40 i dijeljeno sa 8y nam ispada 5. I zadatak je gotov. 28. Odredimo trigonometrijski zapis kompleksnog broja minus 2 plus 2i. Da vidimo gdje se on kao prvo nalazi u koordinatnom sustavu. Točka minus 2 na x-u jer je on u obliku x plus y i. Točka minus 2 na x os je ovdje ili realna os. Y os je imaginarna. I tu ćemo staviti dvojku. Dakle, broj je ovdje u drugom kvadrantu, što je jako bitno jer ćemo kod računanja argumenta ovog kompleksnog broja morati dodati pi na ono što nam kalkulator izračuna. Dakle, prvo r ili modul kompleksnog broja je drugi korijen od x na kvadrat plus y na kvadrat. I to će biti drugi korijen od x na kvadrat je 4, y na kvadrat je još 4. To je korijen iz 8 ili 2 korijena iz 2. Pi ili argument kompleksnog broja je tangens na minus prvu od y kroz x. Dakle, to je tangens na minus prvu od 2 kroz minus 2. I ovdje ćemo dobiti tangens na minus prvu od minus 1, a to je minus pi četvrtina. No, taj fazni kut, odnosno argument kompleksnog broja, se nalazi u četvrtom kvadrantu. Znači, to bi bilo da je recimo broj sa suprotnim komponentama 2 i minus 2, onda bi bio točno ovih minus pi četvrtina. No, ovdje se radi o kompleksnom broju iz drugog kvadranta, tako da zbog periodičnosti tangens funkcije mi dodajemo plus pi. Znači, ovo tu se dodaje isključivo zbog drugog kvadranta. Također u trećem kvadrantu dodajemo ovih pi, a za četvrti možemo recimo dodati da nam se prebaci odmah u glavnu mjeru 2pi. Kad ovo zbrojimo, minus pi četvrtina plus pi je ukupno 3pi četvrtina. Tako da će kompleksni broj izgledati ovako. 2 korijena iz 2, što množi, kosinus 3pi četvrtina plus i sinus 3pi četvrtina. Dakle, podsjetimo se, trigonometrijski zapis je u ovom obliku. R što množi zagradu, kosinus fi puta i sinus fi. 29. pod 1. Prosječni promjer mjeseca iznosi 3647 km. Moramo ga izraziti u metrima, dakle množimo sa 1000, to će biti 3.647.000 metara. Možemo to značiti sa d, pošto je riječ o promjeru. I onda je to u znanstvenom zapisu, znači ako je točka ovdje, a mora doći sve do ove tu pozicije, to će biti 3.647 puta 10 na 6. potenciju, jer smo pomakli decimalnu točku 6 mjesta u lijevu stranu. Onda jedan zadatak s potencijama, dakle 7 na 2023 minus 6 puta 49 na 1011. 7 na 2023 ćemo rastaviti ovako.
7 na 2022 puta 7 na prvu potenciju. Jer je 2023 2022 plus 1 minus 6 puta 49 na 1011 je zapravo 7 na drugu i onda na 1011. Nakon toga 7 na prvu je zapravo broj 7. 7 puta 7 na 2022 minus 6 puta 2 puta 1011 je isto 2022. I sad ako izlučimo 7 na 2022 iz nastalog izraza, u zagradi će nam ostati 7 minus 6. To iznosi 1, pa je konačni odgovor 7 na 2022 potenciju. 30. zadatak. Provedite naznačene algebarske operacije i pojednostavnite izraze do kraja za sve a i b za koje su definirani. Dakle, ovdje množimo svaki sa svakim. 25 puta a je 25a i 25 puta minus 5 je minus 125. Nakon toga 5a množimo sa također ovom drugom zagradom, to će biti plus 5a na kvadrat i onda minus 25a. I na kraju još a na kvadrat množimo sa ovom drugom zagradom. To će biti plus a na treću. I a na kvadrat puta minus 5 je minus 5 a na kvadrat. Nakon toga pokratimo članove koji su sad nastali. Znači možemo ova dva pokratiti i također ova dva člana. I konačni odgovor je onda a na treću minus 125. Tako da je ovaj zapravo produkt bio u startu razlika kubova koja je bila faktorizirana. No, nema veze, nismo morali to ni znati, nego smo mogli uspješno riješiti zadatak i bez te činjenice. Zatim 30 pod 2. Imamo oduzimanje dva algebarska razlomka. U prvom algebarskom razlomku nećemo ništa napraviti osim izlučivanja b u nazivniku. Ostaće nam b minus 3. Minus 3 kroz b minus 3. Nakon toga tražimo zajednički nazivnik, a on je b što množi b minus 3. Ovdje je broj 9 minus. I sad gledamo koliko puta b minus 3 ide u zajednički nazivnik. To je b puta, dakle stavljamo 3b. I onda u brojniku izlučimo minus 3. Ostaće nam b minus 3 nakon toga. U nazivniku prepišemo b što množi b minus 3. I opet obavimo kraćenje. I konačni rezultat sređivanja je minus 3 kroz b. 31. zadatak. Tin je na testiranju ostvario 102 boda, što je 68% ukupnog broja bodova. Ovo ćemo označiti sa x i napisat ćemo da je 0,68 ili 68% od ukupnog broja bodova x jednako 102. Nakon toga, da nađemo x, dijelimo 102 sa 0,68. Dobit ćemo 150. Dakle, 150 je ukupan broj bodova na ovom testiranju. Ako je za ocjenu odličan potrebno minimalno 82% ukupnog broja bodova, koliko bodova Tinu nedostaje za ocjenu odličan? Sada uzimamo
0,82 puta 150. Dakle, računamo 82%, odnosno prag za ocjenu 5 i on iznosi 123 boda. Prema tome, Tin je imao 21 bod manje od praga za ocjenu odličan, koji je 123. Tin je bodove ostvario rješavanjem 58 zadataka, od kojih je dio bodovan sa 2 boda, a ostatak s po jednim bodom. Koliko je zadataka u kojima je Tin ostvario po 2 boda? Broj zadataka koji su bodovani sa 2 boda, koje je Tin riješio, ćemo označiti sa x, a ovaj ostatak ćemo sa y. Dakle, vrijedi svakako 58 zadataka mora biti zbroj x plus y. A onda dio zadataka koji je bodovan sa 2 boda donosi ukupno 2x, a ovaj tu ostatak nosi y. I sad upisujemo broj bodova koje je Tin ostvario, a to je 102. Ove dvije jednadžbe ćemo jednostavno oduzeti. X minus 2x, time se ovo krati. X minus 2x je minus x. 58 minus 102 je minus 44. Prema tome, x je jednak 44. Dakle, Tin je u 44 zadatka ukupno ostvario po 2 boda. 44 puta 2 i u 14 je ostvario još po 1 bod. I tako je došao do 102. Zatim imamo jedan dijagram temperature u ovisnosti o satima, znači dnevna temperatura. I pita nas koja je temperatura najviše puta izmjerena tijekom toga dana. Možemo reći da je to ova ovdje. Ona se pojavljuje čak 3 puta. A to je temperatura od 11 stupnjeva Celzijusa. 12 je izmjereno 2 puta, 13 također 2 puta i kod ostalih imamo najviše. Imamo još jednu. Znači, 3 puta je izmjerena 12, ali ako pogledamo ovu ovdje temperaturu, znači 5 stupnjeva je izmjereno čak 4 puta. Znači u 3 sata iza ponoći, 4 u 5 sati, također u 7 sati i još u 23 sata. Znači 5 puta je izmjereno plus 5 stupnjeva. Tako da ništa od ove tu više temperature. I stavit ćemo odgovor da je to 5 stupnjeva Celzijusa. U drugom dijelu, koliko je puta tijekom tog dana izmjerena temperatura viša od 8 stupnjeva Celzijusa? Više od 8, znači prvi put imamo u 10 sati, zatim u 11 sati, u 12 sati, u 13 sati, u 14 sati, u 15 sati, 16, zatim 17, 18 i zadnji put u 19, jer sad na 20 sati imamo pad na 8. Tako da ukupno 10 puta je izmjereno više od 8 stupnjeva Celzijusa. Zatim imamo graf kvadratne funkcije, x na kvadrat minus 2x minus 3. Prvo ćemo naći x0, odnosno koordinatu tjemena. To je po formuli minus b kroz 2a. Minus b je 2, kroz 2a to će biti na kraju 1. I zato radimo jednu tablicu u kojoj će x-evi koje izaberemo ići od minus 1 do broja 3.
Na taj način će nam tijeme biti ova središnja koordinata, a imat ćemo ukupno 5 točaka za crtanje grafa ovakve funkcije. Znači 1, 2 i 3 nam još nedostaju. I sad uvrštavamo x-eve u samu funkciju. Znači idemo prvo naći f od minus 1. To će biti minus 1 na kvadrat, to je 1. Minus 2 puta minus 1 je plus 2 i minus 3. I dobit ćemo da je to 0. Ta 0 ujedno mora biti i vrijednost ove posljednjeg argumenta x jednako 3 zbog simetričnosti. Zatim tražimo f od 0. Ako uvrstimo x jednako 0, dobit ćemo naravno minus 3. I taj minus 3 naravno se mora pojaviti opet radi simetričnosti i ovdje. A onda uvrštavanjem samog tjemena dobit ćemo i posljednju koordinatu koja nam treba. Dakle, 1 minus 2 minus 3 i to je ukupno minus 4. Prema tome, minus 1, 0 se nalazi ovdje, 0 minus 3 nam je tu, 1 minus 4 nam je točka koja je zapravo tijeme, 2 minus 3 nam je ovdje i 3, 0, druga 0 točka se nalazi ovdje. Kvadratnu funkciju crtamo dakle kroz ovih 5 točaka. Evo ga. Riješite nejednadžbu minus 2 puta f od x je manje, veće ili jednako 0. Ako je f od x, x na kvadrat minus 2x minus 3, uvrstit ćemo ga ovdje. Dijelimo ovu nejednadžbu sa minus 2 i dobit ćemo da je x na kvadrat minus 2x minus 3 manje ili jednako 0. Znači, dijeljenjem s negativnim brojem okreće se znak nejednakosti. Događa se ova promjena. I sada gledamo iznad crtane kvadratne funkcije interval kada je ona negativna. Ona je negativna u ovom tu dijelu. Kada se njezin graf nalazi ispod osi x, što će na kraju donijeti vrijednosti argumenta funkcije između 0 točke minus 1 i druge 0 točke 3. S obzirom da možemo uključiti i ove granične točke, onda ćemo zapisati to ovako. X element od minus 1 do 3. To je sve posljedica ovog znaka. Znači, zbog tog znaka stavljamo ovakve uglate zagrade gdje su uključene granične točke. 34. zadatak. Odredite domenu funkcije f od x je logaritam po bazi 2 od x plus 3. Za domenu ovakve funkcije dovoljno je provjeriti kada će argument funkcije, dakle x plus 3, biti striktno veći od nule. X je veće od minus 3. Odnosno, domena funkcije je x element od minus 3 do plus beskonačno. U nastavku tražimo i nul točku funkcije f. Kod nul točke na lijevoj strani stavljamo nulu.
To je dalo i sam naziv nul točki. Znači, nula je jednako logaritam po bazi 2 od x plus 3. Nakon toga, antilogaritmiramo ovaj izraz. Znači, pisat ćemo x plus 3 je jednako baza logaritma 2 na eksponent koji se nalazi na suprotnoj strani, 2 na nultu, i 2 na nultu je naravno 1, tako da je x onda jednak 1 minus 3 i x je minus 2. Nul točka ove funkcije je dakle minus 2,0. 35. zadatak. 36 na x minus 5 puta 6 na x minus 14 jednako 0. S obzirom da se 36 na x može zapisati kao 6 na x na kvadrat, onda ćemo uvesti novu nepoznanicu 6 na x jednako je t. Dobivamo t na kvadrat minus 5t minus 14 jednako je 0. Riješimo kvadratnu jednadžbu, znači to će biti 5 plus minus 25 plus 56 kroz 2a, to će biti 2. Dakle, t1 će biti, s obzirom da je ovaj korijen iz 81, 9, 5 plus 9 kroz 2, to je 7, a t2 je onda 5 minus 9 kroz 2 i to je minus 2. S obzirom da je 6 na x bila nepoznanica t, možemo isključiti ovo drugo rješenje jer eksponencijalna funkcija nikad ne može dati negativan broj. Tako da nam je ostalo samo izjednačiti 6 na x sa rezultatom 7 i onda logaritmirati po bazi 6. Prema tome, x jedini koji je rješenje ove jednadžbe je logaritam po bazi 6 od broja 7. U sljedećem zadatku moramo zapisati izraz bez logaritama za svaki a za koji je definiran. Dakle, napravit ćemo prvo transformaciju ovog izraza. Četvorka ide ispred logaritma. 4 puta logaritam po bazi 5 od a. Četvorka je prebačena ispred samog logaritma puta. A ovaj tu također. Znači, ovaj a može ići naprijed ispred samog logaritma, znači a puta logaritam po bazi a od 25. I sad je to 4a, množimo ova dva člana, puta logaritam po bazi 5 od a puta. A ovdje imamo logaritam po bazi a od 25. Njega ćemo zapisati kao logaritam po bazi a od 5 na drugu. I onda je to 4a puta. Ovaj logaritam po bazi 5 od a možemo napisati u recipročnom obliku, odnosno 1 kroz logaritam po bazi a od broja 5. I sad ova dvojka koja je tu nastala se još prebacuje ispred ovog posljednjeg logaritma. Znači 2 puta logaritam po bazi a od broja 5. Kratimo logaritme, a 4a puta 2 je konačni odgovor 8a. Dakle, u ovom zadatku smo koristili logaritamsko pravilo koje kaže da je logaritam po bazi a od x na neku potenciju m, isto što i m puta logaritam po bazi a od x. To je jedno pravilo.
Dok je drugo pravilo bilo da je logaritam po bazi a od argumenta b isto što je 1 kroz logaritam po bazi b od argumenta a. 36. zadatak, predzadnji u ovom dijelu. Vrijednosti krvnog tlaka psa izražene u milimetrima žive modelirane su funkcijom t od t je 30 sinusa od 148 pi t plus 104. Dakle, frekvencija rada srca. Recipročna je vrijednosti temeljnog perioda funkcije t. Kolika je frekvencija rada srca psa? Temeljni period ove funkcije, kojeg ćemo označiti sa p, će biti 2pi kroz broj b, a broj b se nalazi ovdje nakon oznake sinusa uz argument funkcije t, tako da je to 2pi kroz 148pi, pi i pi kratimo i dobijemo da je to 1 kroz 74. S obzirom da je frekvencija recipročna vrijednosti temeljnog perioda, onda je frekvencija jednaka 1 kroz p ili 74 Hz. To je 36 pod 1. I pod 2 se traži u kojim se granicama kreću vrijednosti krvnog tlaka psa. Dakle, krvni tlak je 30 puta sinus od 148 pi t plus 104. Da nema ovog dijela 104, onda bi se vrijednosti tlaka kretale između minus 30 i 30 u tom intervalu. I onda na to sve zbrojimo zapravo ovaj 104. Tako da će interval u kojima se kreću vrijednosti krvnog tlaka psa biti minus 30 plus 104, to je 74. Do 30 plus 104, to je 134. E, 37. zadnji zadatak ovog dijela. Lorna je za lutka vilenjaka napravila kapu oblika uspravnog stožca polumjera baze 5. I plašta površine 65 pi. Koliko iznosi visina te kape? Formula za površinu plašta svakog stožca je RPS. S je izvodnica stožca i to je 65 pi. Kratimo pi i sad s obzirom da znamo da je R jednako 5, možemo i podijeliti sa 5. Dakle, S će onda biti 65 sa 5 je 13 cm. Nakon toga možemo postaviti Pitagorin poučak za onaj karakteristični trokut koji se nalazi
unutar svakog stožca. Dakle, ovo je S, ovo je R i ovo je visina svakog stožca. Prema tome, H koji je kateta se dobije kao drugi korijen od S na kvadrat minus R na kvadrat i to će biti drugi korijen od 169 minus 25, a to je 144, tako da je visina ove kape 12 cm. Glava lutka oblika je kugle i ispunjena je pijeskom volumena 900 cm kubičnih. Koliko iznosi polumjer glave lutka? Ovaj volumen ćemo izjednačiti sa formulom za volumen kugle, 4 trećine r na treću pi. I kad ovdje uvrstimo 900, 900 će biti jednak 4 pi trećina puta r na treću. Pomnožimo to sve sa 3 kroz 4 pi. I dobit ćemo 2700 kroz 4pi je jednako r na treću. Nakon toga uzimamo od toga svega treći korijen. I to će biti treći korijen iz 214. Što iznosi 5,99 centimetara. I to je posljednji zadatak iz ovog dijela. Slijede nam još onda u idućem videu zadaci produženog odgovora 38, 39 i 40, koji naravno imaju svoje podzadatke. Hvala svima na pažnji i lijep pozdrav do idućeg videa.